Jedan od najznačajnijih objekata u sustavu zdravstva na području grada Siska kojeg obnavlja Sisačko-moslavačka županija je Dom zdravlja Sisačko-moslavačke županije u središtu grada. Radovi su u završnoj fazi, te se uskoro očekuje i povratak ordinacija. Završne radove obišli su potpredsjednik Vlade Republike Hrvatske i ministar prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine Branko Bačić i Sisačko-moslavački župan Ivan Celjak. Trenutno su u tijeku završni obrtnički radovi na zadnje 2 etaže. U potpunosti je spreman i podrum i prizemlje i prvi kat, unosi se namještaj i očekujemo povratak koordinacija u ožujku i početak rada Doma zdravlja Sisačko-moslavačke županije u ožujku. Sa zgradom Doma zdravlja Sisačko-moslavačke županije u centru Siska Sisačko-moslavačka županija je obnovila, odnosno obnovit ćemo 6 zgrada u sustavu primarne zdravstvene zaštite. U tijeku su radovi na još 5 zgrada, očekujemo završetak tih radova do kraja ove godine. Dakle, do sada smo obnovili i zgradu Doma zdravlja Sisačko-moslavačke županije u Žažini. Isto tako smo obnovili i uredili zgradu u Kratečkom, u Galdovu, zgradu u Jabukovcu, zgradu u Glini. I ova zgrada će biti gotova kroz koji tjedan. U tijeku su radovi na zgradi Doma zdravlja Sisačko-moslavačke županije u Sunji, u Dvoru, u Capragu i gradimo novu zgradu u Petrinji. Ukupna vrijednost radova cjelovite obnove zgrade Doma zdravlja Sisačko-moslavačke županije u Sisku iznosi 5,6 milijuna eura, a nabavljena je i oprema u vrijednosti 340.000 eura. Ministar Bačić čestitao je županu Celjaku na svim aktivnostima obnove koje provodi Sisačko-moslavačka županija. I opet ću čestitati županu na svim aktivnostima na obnovi. Doista se županija iznimno iskazala ažurna i kvalitetna u obnovi njezinih objekata koje su u pravilu financirani iz Fonda solidarnosti, a nastavak te obnove konstrukcijske koja je financirana iz Fonda solidarnosti financiramo s nacionalnim planom oporavka i otpornosti. Zašto znate da je Republika Hrvatska u tom instrumentu financijske pomoći dobila 10,5 milijardi eura. Veliki dio tih sredstava, preko 1,5 milijardi eura, ići će u obnovu, cjelovitu obnovu zgrada oštećenih u potresu. Tako da ćemo taj intenzitet obnove koja je započela s konstrukcijskom obnovom nastaviti sa cjelovitom obnovom financiranom iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. U zgradu Doma zdravlja Sisačko-moslavačke županije u Sisku očekuje se povratak 20 ordinacija obiteljske medicine, pedijatrije, ginekologije, ortodoncije, oralne kirurgije, protetike, patronaže, rengena zuba te medicinsko-biokemijskog laboratorija.